Dubrovniku znamo da je najisplativiji kvadrat koji se može na tržištu dobiti za takvu stanogradnju neto 1800 eura kvadrat. Pa bih rekla da će vjerojatno u gradu Dubrovniku, kako sada stvari stoje, na snazi biti jedan model dubrovačke stanogradnje koji neće ući u okvir ovoga zakona, niti onoga što dolazi pod ingerenciju vašega ministarstva. U tom smislu, evo, ja bih i potpredsjedniku Vlade i ministru predložila jedan sastanak u gradu Dubrovniku i svim ostalim jedinicama lokalne samouprave koje su po nečemu specifične, kako bi se ipak iznašao jedan zajednički model ministarstva i grada, kako bi se pomoglo naravno mladim ljudima, odnosno mladim obiteljima, da ipak dođu do svoga kvadrata.